Koji je razlog zbog kojeg nam je svaki drugi stanovnik odjednom iz Azije? Nažalost, nije to nikakva zavjera masona, ni Soroša. Razlog je puno prizemniji i zove se hrvatski poslodavac. Zovimo ga Gazda. Gazda ima kafić ili građevinsku firmu. Gazda vozi novog Porschea, ali kada ga pitaš za plaću, Gazda počne plakati i govoriti kako ga država krade, kako su davanja velika i kako ti ne može omogućiti više od minimalca plus 100 eura na ruke. Nema se buraz. Teška su vremena. A onda Hrvat, nakon što ga Gazda prči u zdrav mozak 5 godina, kaže dajem otkaz, idem u Irsku jer znam da ću tamo barem dobiti plaću. I onda Gazda ode na televiziju i kuka kako nitko neće raditi i kako smo lijeni. Ne, nitko neće raditi za tebe, za smeće od plaće i tapšanje po ramenu. I onda Gazda otkrije agenciju za uvoz radnika. Dođe mu lik iz Nepala, niti zna jezik, niti svoja prava, a Gazda sretan kao malo dijete. Misli si, evo ga, rob. Ovaj se neće žalit ni na prekovremene, ni na to što nema slobodni dan. A ti ljudi, misleći da dolaze u Europsku uniju, slete na aerodrom i dočeka ih tranzicijski kapitalizam. Tranzicijski kapitalizam vam se odnosi na specifičan društveno-ekonomski sustav koji nastaje tijekom prijelaza iz socijalističkog, odnosno planskog gospodarstva u tržišno orijentirani kapitalizam. To vam je službena definicija. Znači duboka transformacija cijelog društva.